Srdačan pozdrav apostolskom nunciju, papinu predstavniku u Republici Hrvatskoj. Srdačan pozdrav gospođi Kolindi na njezinoj nazočnosti. Velika zahvala. Nuncija pozdravljam i preko njega sve ove krugove crkvene, a gospođu predsjednicu sve ove krugove državne, političke, vojne, Naslov ovoga izlaganja jest kardinal i maršal. Možda će vam se učiniti neke fraze uznemirujuće. Mi se nalazimo ovoga tjedna u molitvenoj osmini, ovo je peti dan, za jedinstvo kršćana. Biće ovdje nekih riječi i rečenica koje nisu izrečene u tome duhu, nego u duhu tadašnjega vremena i tadašnjega konteksta. I trebamo razumijeti u tome vremenu, a ne transponirati niti odavde tamo, niti otuda vam. Zahvalnica. U svibnju 1991. neki trapist donio u New York velečasnom meriju Raymondu također trapistu, autoru knjige o životu i smrti Alojzija Stepinca, 71. fotografiju zahvalnice iz kardinalova groba iz Zagrebačke katedrale, jedva vidljiva i čitljiva poruka kardinalu. Hvala ti, maršal Tito. Mora morna pločica. Na grobu njegovu bila. A tko će znati? Je li sam maršal opojen kaskadama slobode hrvatskoga proljeća poslao mramornu bijelu pločicu na kardinalovu grobnicu nagovješćujući usp uspostavu samostalne Hrvatske i prije nego što vidi Savu kako teče uzvodno prema Triglavu. Čuvali se možda ta zahvalnica danas u katedralnom muzeju ili u postulaturi. Slučaj. Tito o Stepincu. Josip Hrnčević, javni tužitelj i glavni redaktor uz Jakova Blaževića optužnice Stepinčeve 46. izjavljuje na kompetentnom mjestu ovdje 11. svibnja u Zagrebu 1993. da je Tito opsjednut Stepinčevim slučajem. On bi ga učinio svecem, samo da ga se može riješiti. Ali eto, ne može. Po noći mu dođe nasan a po danu ukaže mu se u stanu. I ne može ga ufatiti kao što je Tito njega ufatio četrdeset nije ga maršal učinio svece, ali jest mučenikom. Ako je ona votivna pločca još u postulaturi, mogla bi se napisati s druge strane maršalu hvala od kardinala. Izjava 18. ožujka 45. u propovjedi u Bazilici Srca i Soa u Zagrebu, Stepinac svečano i jasno povijest svjedoči da hrvatski narod kroz cijelu svoju 1300-godišnju prošlost nije nikada prestao plebiscitarno naglašavati da se ne odriče svoga prava na slobodu i nezavisnost koju on od srca želi svakom drugom narodu. A kad je u drugom svjetskom ratu ta misao još jače naglašena i oživotvorena u vlastitoj državi hrvatski su katolički biskupi poštovali volju hrvatskog naroda. Istražni postupak trajao je od 17. svibnja do 3. lipnja 1945. Između nadbiskupa i maršala bio je samo jedan susret, ali nakon što je Stepinac 18 dana proveo u istražnom pritvoru. Nadbiskup Puhićen odgovara na šest ozninih ispitivanja kroz šest dana mu se komunističkim istražnim procesom i vlastitom refleksijom sve iskristaliziralo vidi kuda kompartija smjera te sebi posve posvješćuje načelo inače trajno crkveno načelo da je pravo mučeništvo ako se ono želi a ne ako se od njega bježi. Oni ga žele plahnuti da se pridruži njima, slugama Sovjetskoga saveza. Ne našavši na njemu nikakve krivice, nakon pritvora pustiše ga na privremenu slobodu. 3. lipnja i radi susreta s maršalom. Ali dan prije toga, nacionalna crkva, maršal si za slanstvom zagrebačkog klera 2. lipnja 1945. Tito će njima. Ja bih sa moje strane rekao da naša crkva treba da bude nacionalna, da se više prilagodi naciji. Ja bih želio da vidim da katolička crkva u Hrvatskoj sada kad imamo sve uslove tu ima više samostalnosti to bih želio i to je osnovno pitanje osnovno pitanje to je pitanje koje bi mi željeli riješiti a sva ostala pitanja to su sekundarna pitanja koja će se lako riješiti ovo je prvi put da se spominje nacionalna crkva. I kao osnovno pitanje, navodi crkva u Hrvatskoj, koja bi trebala biti s više samostalnosti, to jest bez utjecaja papina primata, a s utjecajem maršalova kabineta. Susret. Tito Stepinac, 4. lipnja 1945. U ovom susretu nadbiskup iznosi pet provjerenih crkvenih načela usmjerenih protiv nacionalne crkve. A. Važno je državu stvoriti, ali je još važnije urediti. B. Mudri državnici poštuju religiozne osjećaje državljana i slobodu savjesti. C. Bivša je država uredila položaj, ona kraljevina, uredila položaj pravoslavaca, ali ne i katolika, strahovita pogreška, veli kardinal, nadbiskup. D. Za katolike je mjerodavna sveta stolica, a najbolja je forma konkordat. E, uspostava diplomatskih odnosa sa svetom stolicom znači međunarodni prestiž za novu državu. U razgovoru sa Stepincem maršal je stalno isticao da sveta stolica nije sklona nama Slove, slavenima. Nadbiskup je to dokumentirano, opovrgnuo i crkvenim primjerima Dalmasije i Istre i Međimurja. U vezi s tim susretom još jedna od 12. sječnja 52. Stepinac priča župniku Vranekoviću u Krašću. Kad sam se ono prvi i do sada jedini put sastao 45. u Zagrebu s Titom, rekao mi je, da je jednom inkognito kao ruski oficir došao u štab draže mihajlovića draža mu saopći da će istrijebiti sve hrvate nećeš draža mislio sam u sebi rekao je tito kod toga sastanka rekao sam maršalu stepinac rekao sam maršalu, neka gleda da što više oprašta, jer inače nikada neće biti kraja odmazdi. On je samo odgovorio, zločince se mora kazniti. Jesto druže, mislim si ja, mora i se kazniti, ali tko će odlučiti da li je netko zločinac ili nije da me poslušao stvari bi se odvijale sasvim drugačije, tako kaže Stepinac. Brzo jav, Stepinac titu 19. rujna 45. u ime katoličkog episkopata, koji se je sastao na konferencije u Zagrebu od 17. do 20. rujna, apelira na pomilovanje 200 osuđenih na smrt u vojnom zatvoru u Zagrebu, uglavnom Hrvata. Rezultat? Većina je pobijena, čini se da je jednoj desetini, njih dvadesetak, zamijenjena kazna. Bilo doživotno, bilo na 20 godina, a neki pušteni i otišli na svoje mjesto u rim 26. šest siječnja četrdeset maršal svećenicima svetozaru ritigu i boži milanoviću kaže da je preko moskatela službenika jugu ambasade pri svetoj Stolici uputio zahtjev svetoj stolici da makne stepinca ali i od njega dobio odgovor da je Sveta Stolica izjavila kako to ne može napraviti bez kanonskog procesa. I ti to dodaje, ako bi se sam nadbiskup zahvalio, čitav ovaj sudbeni postupak bio bi obustavljen. Pa nadbiskup neka ide kuda hoće, pa i u Rim. Ako je zločinac, treba ga kazniti, a ne pustiti. Stepinac ostaje neko vrijeme slobodan u Zagrebu, godinu i koji mjesec, nešto dulje vremena zatvoren u Lepoglavi, a najdulje zatočen u Krašću. Maršal, ne slušati papu. 21. koloza 46. Tito delegaciji fronte antifašističkih žena na brdu kod Kranja veli. Svećenici moraju služiti vlastom narodu a ne slušati stranca u Rimu, Papu. Maršal međutim sam pokorno sluša Staljina i servirno služi strancu iz Moskve, govorimo o 46. nadbiskup ante murale katolicitatis 46. Tito kaže Cyrusu Sulzbergu ili Salzbergu, kako se već izgovara, dopisniku New York Timesa, mi smo uhitili Stepinca u rujnu 46. i mi ćemo uhititi bilo koga koji se odupire sadašnjem stanju stvari, bi on ovakav ili onakav. Mi sudski gonimo elemente protunacionalnog fronta, bili ti elementi iz kleričkih krugova ili neke druge profesije. Stepinčevo pamćenje. Sjećam se kao danas, kad mi je kanonik Burić u Lepoglavi pokazao izrezak iz novina, gdje Tito govori da su preko Mačeka i mene, Mačeka i mene prešli točkovi historije, ali moj maršal, uvjeren sam, jedno govori, a drugo osjeća, veli kardinal. To je osnovno pitanje. Koga su pretrli kotači povijesti? Je li Mojsija pješaka, predvodnika izabrana naroda, suzdignutom rukom preko Crvenoga mora, za mnom, za mnom ili je Svevišnji zakočio točkove historije, faraonovim bojnim kolima, ni makac dalje. Jesu li točkovi historije pregazili faraonskoga maršala kojemu je sastrugana i posljednja ploča u zagrebu osim one na kardinalovu grobu ili su, ili su pregazili nadbiskupa novoga mojsija kojega je crkva počastila stupnjevitim naslovima najprije kardinala 53. Zatko, zatim nadgrobnim trofejem u katedrali 60. Napokon proglasom blaženika, mučenika na Mariji Bistrici 98. I tko je tu pregažen točkovima historije? Svakako ne Stepinac, Ante Murale katoličke crkve u hrvatskom narodu, nego onaj u kojega je bilo sve doživotno samo je zaboravio da je život kratak a smrt stalna ostaje, ostaje u domovini ožujak 47. pet mjeseci nakon osude nadbiskupu u lepoglavu dolazi službeni posjet Vladimir Bakarić, predsjednik vlade Federativne narodne republike Hrvatske, koji mu, ne bez pristanka maršalova, nudi ispisan formular da Tita zamoli za pomilovanje i bit će odmah pušten, može napustiti Hrvatsku. Nadbiskup odvažno i pronicljivo odbija i zavodljivo pomilovanje i nepovrativo putovanje u Vatikan. Neće amnestiju, hoće reviziju procesa pred neovisnim sudom. Lomovi. Milovan Đilas, nekada prvi domaršala, Ivanu Meštroviću otkriva uzroke komunističkog procesa nad Stepince. Mi ne bismo imali ništa protiv njega, Stepinca, protiv njegova hrvatskoga nacionalizma. Samo ne možemo trpjeti njegovu privrženost rimskom papi. Mi lomimo i odstranjujemo sve što nam je na putu i cilj opravdava sredstva. Tako je i maršal, Slomio i odstranio iz svoga Milovana Đilasa, 54., iz svoga Aleksandra Rankovića, 66. i svoju Jovanku Budisavljević, 77. I Zmaj, postigavši cilj koji je opravdava sva sredstva, stade sam na morski žal vjernost Petrovoj stolici, 13. svibnja 1947. Nadbiskup Patrick Harley, Harley predstavnik Svete stolice u Beogradu, 46. do 52. Izjavljuje da je Stepinac na jasan način očitovao vjernost svoju i svoga naroda Rimu, dok je maršal Tito uvijek predlagao gledom na crkvu u Hrvatskoj da mora olabaviti vlastitu vezu sa svetom stolicom. Stepinčev naknadan komentar. Oni bi nam željeli nacionalnu crkvu. Crkvu po uzoru Ruske, kojom zapovijeda Stalin. Takovoj crkvi oni bi rado dali subvencije, plaće, vratili posjede, nju bi oni slavili u novinama i koje šta drugo. Ali je pitanje da li bi takova crkva zasluživala uopće ime crkve Kristove. I razgnjevi se zmaj, pa ode i zarati se s onima što tluvaju Božije zapovjedi i drže svjedočanstvo Isusovo. Los von Rom odvojite se od Rima. Prosinac 49. Tito slovenskim svećenicima Cem Dašima poručuje mi smo se Jugoslaveni odvojili od Moskve, zašto se vi ne odvojite od Rima? Nije Rim Moskva, niti je Vatikan Kremlje državni interes 50.51. Maršal govori novinaru New York Timesa 6. studenoga o mogućnosti Stepinčeva izlaska iz zatvora, naime da pođe u koji samostan u Jugoslaviji ili da napusti Jugoslaviju pod uvjetom da se natrag ne vraća. Drugi novinar, United Pressa, Edvard Kori, 7. siječnja 51. Ovo je bilo 50. Zanima se je li Vatikan odgovorio na ponudu što je išla preko novinara. Tito mu odgovara da je s tim u vezi bilo nezadovoljstva kod pravoslavnog stanovništva, jer ga smatraju ratnim zločincem. A dodaje, bilo je slučajeva u svijetu da su i nedužni ljudi u interesu države, sjedili u zatvoru, pa čak i glavu gubili. Treći novinar, Associated Pressa, Alex Singleton, 6. travnja 1951. pita nadbiskupa u Lepoglavi, nadbiskupa, imate li što god da reći na izvještaje po kojima je Jugoslavija voljna da vas pusti na slobodu? Ako biste vi u zamjenu pristali da napustite zemlju, ili uđete u samostan. Nadbiskup, ja ne želim napustiti zemlju jer se ne osjećam krivim. Četvrti američki novina, radio komentator, Person, 31. listopada jedan na upit kako će riješiti slučaj Stepinac, ti to kaže. Da smo mi još prije 5-6 mjeseci ponudili Vatikanu, da smo spremni Stefinca pustiti iz zatvora pod uslovom da ode iz Jugoslavije, bilo u Vatikanu, bilo gdje drugdje. Jedna od ozbiljnih mogućnosti bila je Švicarska. Papa ne zove nadbiskupa u Vatikan, nego ga ohrabruje u njegovoj mirnoj i čistoj savjesti. Ili pristao poći u Vatikan ili u samostan, priznao bi se krivim. Nadbiskup ne traži slobodu s krivnjom, nego obnovu montirana procesa pred neovisnim sudom. Kardinalat. 29. studenoga 52. nije to bila nikakva provokacija, bio je to dan Republike, objavljeno je da će Sveti Otac Pio XII promaknuti nadbiskupa Stepinca u kardinala, 12. siječnja 53. Prekid odnosa. Tito Ljutko Zmaj uzvraća lomom diplomatskih odnosa sa Svetom Stolicom i izgonom papina predstavnika iz Beograda 17. prosinca 52. Prižao nam je u Svetom Jeronimu za ručkom kardinal, a tada odpravnih poslova, monsignor Silvio Odi, da je ono posljednji otišao iz Beograda, da je došao na kolodvor i da je došao čitav diplomatski zbor na kolodvor. Vlak kasnio sat i po vremena samo u polasku, dok se fino ne ispozdravljaju i ne izljube. Nadbiskup ne ide u Rim, da mu papa ustakne kardinalski biret i natakne kardinalski prsten jer nema sigurnosti za slobodan povratak. Ubojica 14. rujna 53. kod večere veli kardinal Župniku. Neka se maršal samo grozi, ali će jednom i njemu gospodin reći da racionem vilikacionis tue Položi račun o svom upravljanju. Tko je tebe, druže, Tito, ovlastio da ubijaš tri stotine svećenika? Tko te je ovlastio, govori Stepinac Župniku, da zatvaraš stotine svećenika? Tko te je ovlastio da milijune ubijaš? Narod? A tako? Izdržati do kraja. 26. kožovika 58. Kada su katolički biskupi ponudili kardinalu mogućnost da će oni tražiti njegovo oslobođenje u povodu njegove 60. obljetnice života, on odgovara biskupu Čekadi nanijeli su mi krvavu nepravdu. I sada bi još morao moliti njih milost i reći im da su oni u pravu, a ne crkva kad je dignula svoj glas na njihove nepravde. Ti se sjećaš višekratnih izjava maršala Tita, da, dok je on tu, da mene neće biti u Zagrebu gospodine Maršal si valjda utvara da jako žalim za Zagrebu. Ni najmanje me ne vuče želja za Zagreb, niti za kakvim položajem. Moja je jedina ambicija na ovome svijetu izdržati do kraja i preminuti u milosti Božjoj. Smrt isprotila. Kardinal umire 10. veljače 60. Grob je već pripremljen u krašću, ali vlasti dopuštaju, očito ne bez suglasnosti maršala, da kardinal bude pokupan u katedrali, gdje je kao svjetilj kako ja svjetli i gori, onima koji žele Božjega plama i žara. Makar mu i bilo srce spaljeno, odatle se počinje širiti miro, mir, miris svetosti i mučeništva. Zaključak. Sučelila su se dva svijeta odnosno dvije države. Civita Zdeji, Božija država sa sustavom savjesti kao Božijega, glasa i zakona u kardinalu i civita s terena zemaljska država bezbožne komunističke revolucionarne svijesti u maršalu odnosno kraljevstvo bogoljublja i Božje istine i pravde u Stepincu i kraljevstvo sebeljublja i lukavštine i laži u brozu. Ta je borba potrajala ne samo do fizičke smrti jednoga, 60. i drugoga, 80. nego i nakon smrti obojice. A knjiga mudrosti ovako kanonizira pravednika. A duše su pravednika u ruci Božjoj. I njih se ne dotiče muka nikakva. Ako su u očima ljudskim, bili kažnjeni. Nada im je, nada koja ne postiđuje, jer je to geslo Stepinčevo, u tebe se gospodine uzdam da se ne postidim nikada, pa je onda parafrazirano i stegnuto, nada koja sigurno ne postiđuje, ne sramoti. A nada im je puna besmrtnosti, zamalo muke, zadobili su dobra velika, jer Bog ih je stavio na kušnju i našao da su ga dostojni. Stara je istina da se diktature ne popravljaju, nego propadaju. Ne veselimo se ničijoj propasti, ali se veselimo svršetku zla, govoraše Stepinac. Zafaljujem onima koji su mi pomogli u priređivanju, objavljivanju i predstavljanju ove knjige kardinalu nadbiskupu Bozaniću na predgovoru i današnjem pozdravu, nadbiskupu Puljiću i doktoru Krišti na prezentaciji, mosnjoru doktoru Kožulu na recenziji, mosnjoru doktoru Batelji na, na uvidu u arhvi postulature i na svemu drugom u čemu je izašao savršeno ususret što sam ga god zamolio predstojniku ove dvorane, doktoru Šimunoviću, prečasnom rektoru Košćaku i njegovim bogoslovima, rektoru Svetog Jeronima, prečasnom Radošu i arhivaru pro tempore Ivanu Balti, koji su mi pomogli u istraživanju Draganovićeva arhiva. Uredništvo crkve na kamenu, tiskari Suton na širokom brijegu, svima koji su nazučni ovoj prezentaciji. Sve preporučujem u moćan zagovor blažnoga Alojzija kod svemogućega Boga. Hvala voditeljici programa i prešta, prepuštamo njoj neka završi ovu večer u čast Alojzija Stepinca i onako ženske uvijek imaju posljednju riječ.